urednici, to je to. Ima i normalni ljudi, samo da ti naneseš jedno i zadnje. A da. Mi smo na vrijeme ušli, ali mora... Ti da ne misliš ima na 40, jel? Stojiš na 40, stojiš full i onda kad uđeš do kraja ograničene brzine, evo. Tako smo i ovi Varaždinu prošli. Da vidi kako hoćeš. Dobro po 390 kW. A slabo je to rezultat. 141 tonu on ima sputnici. Ovu dužinu, je? Malo da je jači. Odmah pokorno, ovdje da popis. Staviš na 100%, onda ti motori počnu raditi. Hvala. Što da ti uspod? Maš ovdje 21 promil. Samo gospodine, pazite mi na osigurače. Zauzeti su mi ruke. Ovo ćemo objaviti izlazak iz tunela na svjetlost dana. Ne može s ove strane, sa spjetne.
Bog momci. Bog živ. Niko, potrebe je piće. Ne može ne ispiti. Baš ne bilo da se malo izmjeri.